Štovani gospodine predsjedniče, ja se osjećam povrijeđen istupom, govorom gospodina Grubišića jer je on rekao da ovdje dosta ima ovdje nas kolega duhovnih invalida sa duhovnim invaliditetom u ovoj dvorani. Nije to prvi put da sam kao političar i kao čovjek od javnog posla doživio uvrede od gospodina Grubišića u smislu da su političari ovi i oni, neću vam govoriti kakve sve pridjeve imenice tu upotrebljavao, ali evo ovdje sam u direktno istoj prostoriji, znači direktno se to ovisi, nisam reagirao prije na te opće uvrede, ali reagiram na uvredu jer se osjećam osobno uvrijeđen i tražim od gospodina Grubišića da mi se ispriča. Gospodine Grubišiću, ja ne znam da li sam ja duhovni invalid ali sigurno znam i ne znam da li sam moralna vertikala kao što vas tituliraju, ali sigurno znam da nisam vertikala dvostrukog morala. I ono što ste na kraju rekli neću ni komentirati, ali jer bi nas to odvelo predaleko, smatram da sebi dajete previše prava i slobode u povredi drugih ljudi i tuđeg dostojanstva, upravo obrnuto od onoga što ste pledirali za govornicom pred cijelom hrvatskom javnošću. Jedno govorite na govornici, a istovremeno u tom govoru vrijeđate mene. Ja ne znam da li ste se vi ostali osjetili povrijeđeni. Ako ćete to prešutiti i gospodine predsjedniče i vi prešutite, ali ja neću, tražim ispriku. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Ivan Grubišić. Izvolite. Na ovakve replike ne mogu odgovoriti jer nema pomoći. To je moj odgovor. Nisam želio nikoga uvrijediti, ali sa nekim ljudima postoji granica dokle se može, a iznad koje se ne može. To je moj stav. Ako ćete se i na ovo uvrijediti, imate pravo, ali ja nisam želio nikoga uvrijediti.